18 i hrvatskih MIG-ova 21 u Pulsku zračnu luku u 14 sati i 5 minuta završila je združena vježba hrvatsko-američkih borbenih zrakoplova. Tijekom 3 dana u promjenjivim vremenskim uvjetima izvedeno je čak 28 zajedničkih letova. Američki zrakoplovi polijetali su s nosača Eisenhower, a naši iz zrakoplovne baze u Puli i Zagrebu. Međutim, i naši piloti dobili su priliku polijetati s američkog nosača u njihovim zrakoplovima, dok su se Amerikanci okušali i s našim MIG-ovima. Vježba je koordinirana na velikom prostoru od Otranta do sjevernog Jadrana, a ocijenjena je izuzetno uspješnom. Da podcrtamo da je to jedan korak ka partnerstvu za mir i ka sustavu kolektivne sigurnosti u Europi i svijetu. Vježba pokazuje nekoliko bitnih stvari. Prvo, da su Hrvatske oružane snage sposobne vrlo brzo se uključiti u vježbe i u najsloženijeg oblika, u ovome slučaju zrakoplovne sa američkim snagama, znači zrakoplovima i to posljednog generacije F-18 Hornet sa američkog nosača zrakoplova Eisenhower. Ovo što smo vidjeli na nebu iznad Pule odsjeji su budućnosti. Ono što čini i učvršćuje NATO zajednička je uvježbanost i koordinacija. Ova današnja vježba može se shvatiti kao početak uključivanja Hrvatske u punopravno članstvo NATO-a. Istaknuto je kako je to prvi korak prema budućim složenijim vježbama te zajedničkoj borbi za stabilnost i mir na ovim prostorima. Najavljeno je skorašnje uplovljavanje u naše teritorijalne vode zapovjednog broda američke 6. flote te dolazak udarne skupine američkih nosača zrakoplova.